Hrvatska vojska, znači MORH, Ministarstvo obrane, Hrvatska policija i sve druge institucije Hrvatske države su pomagali armiju BiH na cijeli niz načina. Prvo su je pomagali logistički, kao ostalom i humanitarnu pomoć cijeloj Bosni i Hercegovini i njezinom stanovništvu. Naime, pozicija Bosne i Hercegovine je bila jako strateški nezgodna jer sa istočne strane je bio agresor, a sa sve druge tri strane geopolitički BiH je okružena sa državom Republikom Hrvatskom. To znači bilo što je ulazilo u prostor Bosne i Hercegovine u vidu pomoći armiji BiH i stanovništvu, Bošnjacima itd. moralo je proći preko teritorija Republike Hrvatske. Tako da je nezamislivo postojanje armije Bosne i Hercegovine bez logističke potpore Republike Hrvatske. No, to je samo fraza, kad se uđe u konkretne dokumente, tada se vidi da je na području Republike Hrvatske postojala cijela mreža logističkih baza armije Bosne i Hercegovine, evo Zagreba, Splita itd., dakle cijela mreža Rijeke, Osijeka itd., koja je bila povezana međusobno, gdje je uz pomoć Hrvatske vojske, MORH-a, svih državnih tijela, koristeći prostor upravo tih hrvatskih ministarstava, naročito Hrvatske vojske, koristeći sva prijevozna sredstva Hrvatske vojske, sve što je dolazilo armiji BiH praktično je dostavljala Hrvatska vojska ili Hrvatsko vijeće obrane. Odnosno, sve ono što je Hrvatska vojska dostavljala armiji BiH u BiH zbog rasporeda srbijanske okupacije moralo je gotovo isključivo ići preko prostora koji su nadzirale postrojbe HVO-a, tako da su i postrojbe HVO-a bile jedna od hrvatskih sastavnica pored Hrvatske vojske i raznih institucija Hrvatske države koje su kontinuirano dostavljale svu moguću vojničku pomoć armiji Bosne i Hercegovine. Dakle, streljivo, oprema itd. Niz zapovjedništava glavnog štaba armije Bosne i Hercegovine boravilo je u Zagrebu sa prekidima po nekoliko mjeseci, gdje su također radili uz pomoć glavnog stožera Hrvatske vojske u nabavci raznih vrsta oružja, uključujući helikopteri, i o tome postoji bezbroj, ne bezbroj, ali cijeli niz dokumenata, izvornih dokumenata armije Bosne i Hercegovine. Isto tako kad se radi o ovom transportu, onda postoji veliki broj dokumenata HV-a i to raznih rodova vojske, gdje se točno precizira koliko streljiva, kakvo streljiva, koja oružje itd., na kojoj relaciji se dostavljaju u logistička središta u BiH za potrebe armije Bosne i Hercegovine. I ta logistička središta bila su od Srebrenice preko Visokoga Pazarića i na nizu drugih mjesta u BiH, a u nekim nedostupnim dijelovima ili teže dostupnim dijelovima BiH gdje se armija BiH nalazila njene postrojbe u okruženju, hrvatski piloti helikoptera su, riskirajući vlastite živote, prebacivali oružje, opremu koja je bila nužna armiji Bosne i Hercegovine. Dakle, bez logističke pomoći i logističkih baza armije BiH na prostoru Republike Hrvatske, što je neuobičajeno da jedna država na teritoriju druge države nesmetano drži svoje logističke baze, ima svoja vojna zapovjedništva koja praktično bez ikakve zapreke rade što god hoće na području Hrvatske i još im pritom pomažu sve državne institucije, naročito vojne i policijske, obavještajne i slično, upravo te države. Dakle, već to je primjer koji je presedan, no još drastičniji, impresivniji su dokumenti koji govore o ustrojavanju i obučavanju postrojbi armije Bosne i Hercegovine. Tako da, nažalost, u Hrvatskoj ne možete nigdje, osim u Hrvatskom slovu ili ovim prigodama, kad nas se okupi ovoliko, čuti da je praktično prvi temelj armije Bosne i Hercegovine ne bi bilo bez Republike Hrvatske. Naime, još 1991. godine u BiH su, slično kao i u Hrvatskoj 90. počeli graditi armiju Bosne i Hercegovine kroz policiju, zbog i sličnih okolnosti kao i u Hrvatskoj, nepostojanje oružja, neustrojenost itd., nedovoljno strukture zapovjedne i slično. I zanimljivo je da su prve specijalne postrojbe, one koje su bile u Hrvatskoj, 1991. godine iz BiH potencijalni kandidati, odnosno oni koji su ušli u specijalne postrojbe BiH MUP-a, dakle buduće armije BiH, da su išli na obuku u Republiku Hrvatsku o trošku Republike Hrvatske. I o tome postoje vjerodostojni izvorni dokumenti, kažem, šteta što ih u presliku ne možemo vidjeti, ali njih ih možete vidjeti jasno, a još je impresivnije kad se suočimo s činjenicom da
prve, barem po dokumentima, pošiljke specijalaca armije BiH, dakle buduće armije BiH, odnosno BiH policajaca, sa točnim popisom, imenom i prezimenom, gdje su isključivo sva bošnjačka, odnosno muslimanska imena i prezimena, da su već u srpnju 1991. godine, a sjetite se da u srpnju 1991. godine Hrvatska još uvijek nije provodila mobilizaciju, još uvijek imala problema jer nije imala oružja, jer je bila u teškoj situaciji. Loše su bili obučeni hrvatski dragovoljci, odnosno uopće ih se nije obučavalo. Vrlo šturo su i kratko obučavani hrvatski specijalci, to znači jake snage MUP-a, kako smo ih tada zvali, a u srpnju već stiže prva grupa od 436 specijalaca armije BiH koji stižu u Zagreb i ovdje ih po hrvatskom trošku obučavaju hrvatski vojni stručnjaci. Još je zanimljivije dakle, da taj dokument na kojem se moli hrvatski MUP da sukladno dogovoru između dvije države obavi tu obuku, da on ne stiže na nekom dokumentu MUP-a Bosne i Hercegovine, nego stiže na dokumentu sa pečatom, budžbenim brojem i tako dalje, na dokumentu Stranke demokratske akcije. Dakle, dokumenti iz srpnja, imate u presliku knjizi, gdje prvih, dakle, 400 i nešto specijalaca buduće armije BiH, dakle, specijalaca policijskih koji su pretvorili kasnije u armiju BiH, obučava se u hrvatskom trošku, a stigli su u Zagreb na pečatiranom dokumentu. Evo, uspjet ćemo dakle vidjeti nešto i od toga. Evo, kasnije ćemo to pregledati, samo da vidite. Najprije ću vam to sve skupa ispričati. Evo, naši mladi stručnjaci su uspjeli nešto napraviti, sad koliko će slika biti vjerodostojna. Dakle, evo idemo dalje. Dakle, na memorandumu Stranke demokratske akcije sa potpisom glavnog tajnika tadašnjeg SDA Hasana Čendića. U narednom razdoblju postoji više takvih dokumenta. Isto tako, evo vidjet ćemo dokument, ja sam izvorio na presliku, dakle i taj dokument od SDA, vidjet ćemo kasnije, 1992. godine i nadalje, da kada je već formirana teritorijalna obrana, onda uskoro je promijenila ime u Armija Bosne i Hercegovine, da su također specijalne postrojbe armije BiH obučavane u Hrvatskoj i u različitim obučnim centrima. Ja sam ih uspio dokumentima, to sigurno nije konačni broj, pronaći 15, dakle 15 lokacija u Hrvatskoj, uglavnom u vojnim ili policijskim bazama Hrvatske vojske, od strane hrvatskih vojnih i policijskih stručnjaka obučavane su novoformirane specijalne postrojbe 1993. godine, već tada armije Bosne i Hercegovine. Dakle, tih mjesta lokacija je bilo 15, od Pule preko dolje juga Vrgorca, Zagreba, Velike Gorice, Varaždina do Đakova, dakle, diljem Hrvatske su bili obučni centri gdje su se specijalne postrojbe armije BiH obučavale i naoružavale. Isto tako se radi o ustrojavanju postrojbi armije Bosne i Hercegovine, još je impresivnije ili jednako impresivno da su pojedine postrojbe armije Bosne i Hercegovine ustrojene, obučavane na području Republike Hrvatske, bilo dragovoljački ili mobilizirano ustrojene u Republici Hrvatskoj, obučavane i upućivane kao postrojbe armije Bosne i Hercegovine na područje oružanih sukoba na prostoru Bosne i Hercegovine. Isto tako u dokumentima sam uspio pronaći i popise pripadnika tih postrojbi, dakle i 7. brigade, i 77. i Kobre antiterorističke jedinice za posebne namjene, i do 10-ak postrojbi sa poimeničnim popisima, lokacijama gdje su obučavani i tako dalje, su mobilizirane na području Republike Hrvatske, dakle postrojbe armije Bosne i Hercegovine, obučavane, opremljene i onda upućene u Bosnu i Hercegovinu. O tome svemu, dakle, o njihovom ustrojavanju, popisu, obuci i upućivanju na područje BiH, kao postrojbe armije Bosne i Hercegovine, postoji veliki broj dokumenata i hrvatskog, ali i podrijetla iz armije Bosne i Hercegovine. To je bilo povezano i s ovim logističkim bazama i sve se preklapalo, a u svemu tome je sudjelovalo i veleposlanstvo sa svojim vojnim tijelima BiH u Republici Hrvatskoj. Kad se radi o isto tako elitnim zrakoplovnim postrojbama, to znači pilotima helikoptera, zrakoplova s kojima isto tako sudjelovala armija BiH, sve je to obavljano uz pomoć glavnog stožera Hrvatske vojske, dakle i nabavka helikoptera, i obuka tehničkog osoblja i obuka pilota koji se onda opet upućivaju u BiH. Postoje dokumenti gdje sam mogao uspoređivati, kad se radi o HV-u i pomoći u smislu transporta, dakle
U BiH se vozilo oružje i zračnim putem za potrebe armije BiH i za potrebe